Nastavljamo sa zajedničkim sastancima, oni polako prerastu u jednu redovitu formu, jer ovo što su, ispričavam se, ovo što se u Hrvatskoj dogodilo izlazi iz svih okvira. Ovakva pljačka ne može, ne smije i neće završiti pod tepihom. Ono što će biti prvi koraci je tražiti ćemo od Sabora da zatraži od Vlade da nam se dostavi sva ona dokumentacija koja je potrebna da se rasvijetli na koji način se raspolagalo sa energentima koji se proizvode na tlu Republike Hrvatske. A isto tako u Saboru ćemo provesti raspravu o radu HERA. HERA je, znate to, imala ključnu ulogu u ovoj aferi jer je upravo ona na jedan dosta bizaran, čudan način omogućila jednom trgovačkom društvu da uđe u svijet plinskog biznisa. Nećemo dopustiti da ovo završi pod tepihom i to je ključna poruka i današnjeg sastanka, ali i onih sastanaka koji će se događati u budućnosti. Ispričavam se, nisam čuo. Vlada Republike Hrvatske je napokon počela raditi svoj posao. Vi znate da smo te mjere predlagali u siječnju i u lipnju ove godine. Nažalost, one su mogle biti donijete i ranije. Da se to dogodilo, vjerojatno bi se pomoglo daleko većem broju ljudi. Ali ključna reakcija je bolje ikad nego nikad. Mjere idu u dobrom smjeru, barem u onom dijelu gdje su iskopirane one koje je predlagao SDP. Ali neke stvari su ostale nedorečene. Primjerice, naše sugrađanke i sugrađani iz Dalmacije nisu na dobar način adresirani ovim mjerama zbog činjenice da naprosto nemaju pristup svim onim energentima koje imamo mi u drugim dijelovima Hrvatske. Naprosto zanemareni su, gurnuti su u drugi plan i Vlada se prema njima ponijela kao prema građanima drugog reda, zaboravajući da se oni u velikoj mjeri ne mogu grijati nego na struju. I drugo pitanje na koje nismo dobili jasan odgovor, i ja ovim putem inzistiram, prije svega od ministra Filipovića, ali isto tako i od Plenkovića, da nam na njega da odgovor. Kako ste zamislili osigurati da ograničenje cijene pojedinih prehrambenih proizvoda ne dovede do njihove nestašice? Vidjeli smo da se to u nekim zemljama dogodilo. Ja naprosto ne želim da se to dogodi u Hrvatskoj, zato nam treba jasan odgovor i to što prije, što će Vlada poduzeti. Da li ima neke kompenzacijske mjere ili bilo što kako bi osigurala da tih prehrambenih proizvoda u danima koji su pred nama naprosto bude. Jer ako ste slušali jučer predstavnike udruženja trgovaca, oni su počeli govoriti o nestašici. A mislim da nitko od nas u Hrvatskoj tu nestašicu ne želi. Na Vladi je odgovornost da osigura, i to smo govorili, i to je potpuno jasno, da osigura dobru provedbu onoga što je odlučila. E, ovo je prvo pitanje na koje moraju odgovoriti. Hoćete li podržati kada do Sabora dođe porez na ekstra profit? Što se tiče poreza na ekstra profit, SDP, ali isto tako i naša grupa na razini Europskog parlamenta to podržava već duže vrijeme. Međutim, moramo biti potpuno jasni. Porez na ekstra profit ne može se regulirati isključivo i jedino na razini pojedine države. To mora biti jedna sustavna priča, prije svega na razini Europske unije, ali tu bez suradnje sa drugim državama u svijetu nećemo napraviti ništa. Što se tiče nas u Hrvatskoj, odgovor je jasan, apsolutno da. Na one koji su profitirali u ovoj i u drugim krizama moraju se primijeniti posebna porezna politika, zato što naprosto oni koji su profitirali na muci drugih, naprosto ne mogu od toga uživati benefite koji im ne pripadaju. I to je jednostavno, SDP iza toga stoji. Ako si profitirao na krizi, ako si ljudima uzeo, onda država mora osigurati da se to vrati. Jeste li dali alibi Plenkoviću da čeka odluku iz Brisela? Ne, nisam dao alibi Plenkoviću da čeka odluku iz Brisela. Danas je u Briselu jedan važan sastanak na kojem sudjeluje i ministar Filipović. Ja od njega tražim, isto kao što smo u šestom mjesecu tražili od Marića, kada je odlazio na sastanke Ekofina, da govori o onome što su prioriteti Hrvatske. Tada smo tražili da se na razini Europske unije otvori pitanje o obračunu PDV-a na trošarine i snižavanju minimalnih iznosa trošarine. Nisu to napravili. Ovo nije alibi za Plenkovića. Ovo je pitanje Plenkoviću koje ćemo postaviti i sljedeći tjedan, kada bude podnosio izvješće o europskim vijećima. Prijatelju, šta si napravio da zastupaš interese Hrvatske u Briselu? Što si danas napravio Filipoviću da zastupaš hrvatske interese i tražiš da se taj ekstra profit oporezuje na razini Europske unije, ali i Hrvatske, jer ako mi to uvedemo sami, bez suradnje, lako će taj kapital pobjeći u neku zemlju koja to ne želi provesti. Zato ovdje, bez suradnje, bez zajedničkog djelovanja, nećemo napraviti ništa.
A bez obzira što smo mali, bez obzira što ima puno većih zemalja, to nas ne priječi da u Briselu pokrećemo inicijative koje idu u korist i nas, ali i drugih građanki i građana Europske unije. Da pače, to je naša obveza. I da ovdje, preko puta nas, na drugoj strani trga, sjedi jedna ozbiljna i odgovorna vlada, koja ne krade, koja zna svoj posao, onda bi oni znali što sve mogu napraviti u tom Briselu, a ne samo sluganski tamo dolaziti i slušati što im se kaže. Tražili ste paket od 15 milijardi, dobili ste barem na papiru 21 milijardu, je li to helikopterski novac kao što ste bili govorili? Neću licitirati sa iznosima, nisam licitirao niti kad smo predstavljali naš program. Pitali ste nas koliko je otprilike težak, govorio sam o onome što je bilo u siječnju, lipnju i sada. Nećemo licitirati sa iznosima jer je to potpuno krivi put. Govorit ćemo o učincima. Dakle, problem helikopterski novac ide li tamo gdje doista treba? Problem ovih mjera je što su u jednom segmentu nedorečene. Spomenuo sam malo prije, ponovit ću. Naše sugrađanke i sugrađani iz Dalmacije, Dalmatinci, su ovime ostali zakinuti jer njihovi problemi nisu adresirani. Dakle, nije se prema svim građankama i građanima Hrvatske djelovalo jednako. Drugo, nemamo odgovor na pitanje kako će se osigurati da bude, da ne bude nestašice. I konačno, rekao bih čak i najvažnije, mi ovdje imamo samo kratkoročne mjere, a ne govorimo o dugoročnim stvarima koje bi trebalo napraviti da se osigura da se ovakva situacija kako mi danas u Hrvatskoj imamo ne ponovi. Da je vlada radila sustavno, ne bi bilo potrebe za ovako ekstenzivnim paketom mjera. Da je vlada djelovala na vrijeme, neke stvari možda ne bi sada trebalo napraviti. Ne bi trebalo spašavati toliko poduzetnika, toliki dio gospodarstva. Dakle, nama treba sustavan, odgovoran pristup onome što je Hrvatskoj potrebno.